Pa onda, dobro jutro svima. Atila, što te potaknulo da kreneš stopama svojih predaka i povedeš sa sobom društvo, da organiziraš putovanje? Znali smo da u Mađarskoj živi 7 hrvatskih skupina. Krenuli smo stopama Bunjevaca, Bošnjaka, Šokaca i Raca, te pomurskih i gradišćanskih Hrvata. Jedino su podravski Hrvati autohtoni. Oni su oduvijek živjeli tamo gdje su i sada, pa na njihova područja podrijetla nismo morali ići. No bili smo vrlo znatiželjni. Zašto postoji 7 različitih skupina? Odakle su došli? Koje je njihovo podrijetlo? Povijest, narodna umjetnost? Kakve pjesme i plesove imaju? Zapravo smo zbog toga zamolili najboljeg stručnjaka u domaćoj povijesnoj zajednici, koji poznaje ove hrvatske skupine, da nam ih predstavi. Tako smo došli do povjesničara i povjesničara umjetnosti Dinka Šokčevića s idejom da bi bilo dobro posjetiti pradomovinu. Smatrali smo da je to zanimljivo samo ako što više ljudi to može upoznati. Ezt minél több ember megismerheti. Gomboci, kupus, kakvi su oni? Pa to je već njemački, to je više švapski, ali uz livanca i papule su dinarski. A polumica? I to je dinarski. Pa božićni običaji jela, dakle običaji prije fiš paprikaša. Popačke. Da, i moja baka je uvijek kuhala bobak, grah, na suv. Pa papule, to je varivo od graha. Arra nem emlékszem, de ezekre emlékszem, igen. Papule su onaj zgnječeni grah bez zabrške. Tako je. Törbab. Rántás nélkül fontos nem bölti védni. Így van. Meg az uzlivánca. I uzlivanca, taj kolač. Az uzlivanca az a Uzlivanca je ono što se prelije preko krumpira, rijetko kao za palačinke i unutra se svega nabaca, višanja i svega ostalo. U tepsiji, da, i u tepsiji se peče. I onda ispečemo, to je dinarsko jelo. Moja baka je sigurno odande došla, jer smo mi to jeli. Pa da, i mi isto. Hát igen. Kod nas je, na primjer, u bajskom dijalektu bilo nekoliko ekavizama, onih sa e. Bilo je i kod nas. Na primjer, u Baji nije bilo čovjek, nego čovek. Da, kod nas je bio čovjek. Gradsko stanovništvo je uvijek miješano. Brakovi, naravno, razumijem. Ali ne, već je i samo doseljavanje u grad teklo u više faza i nisu se doseljavali samo ehte Bunjevci, nego i Šokci i drugi. Naravno, i preuzimali su jedni od drugih. I tako je ušlo. Zato je jezik Bajaca bio miješan. Hát igen, az ember most
Da je čovjek s današnjom pameću mlad, kad su još pradjed, baka i djed pričali i pjevali, s današnjom pameću bi to snimio da pamtimo, ali nažalost. Mostani fejjel, de megörökíteni, hogy emlékezzünk rá, de hát sajnos. Čak i u svjedodžbi moje mame piše Bunjevka. Kako da ne? Da. Ali kod oca mi piše Bunjevac, a kod majke Ilir. Najčešće se koristio naziv Ilir ili u Baji naziv Dalmatin, ali to je isto. Ovisilo je o tome tko je kako govorio, no i sami Franjevci su koristili oba naziva. Dakle, zapravo se ime Bunjevac u 18. stoljeću ne koristi. U službenim spisima Franjevaca, bilo da piše na hrvatskom ili latinskom, ono se ne pojavljuje. Tamo se nalaze isključivo nazivi Dalmatin ili Ilir. Dakle, Bunjevaca nema jer je to narodni naziv. S jedne strane Iliri i Dalmatini, a s druge neki koji su se razvili iz neke druge skupine. Postoji li razlika? Pa Iliri i Dalmatin su samo nazivi. Znam. Ta dva naziva su se proširila početkom 19. stoljeća, jer su ranije, očito, one koji su živjeli na području Hrvatske sigurno zvali Hrvatima, ali je Osmansko carstvo sve to pomiješalo. Kad su je okupirali u prvim desetljećima u okupiranoj Hrvatskoj, postojala je Hrvatska pokrajina, dakle Hrvatski Sandžak. Ali kasnije su to ukinuli i spojili s bosanskim dijelovima, jer su cijelo područje tretirali kao cjelinu. I ovo slavonsko područje pripojili su bosanskom pašaluku, vilajet, kada su ga osnovali 1580. godine. Dakle, nisu marili za stare povijesne granice. Tretirali su to područje jedinstveno. Pod tim podrijetlom mislio sam na to da su s jedne strane Iliri i Dalmatini, a da se s druge strane drugi dio razvio iz neke sasvim druge drevne skupine. Postoji li takva razlika? Pa da, postoje razne pretpostavke, ali tu treba biti oprezan, kao što i o pramađarima postoje brojne teorije o tome tko je kakvog podrijetla. Sumerani, od Sumerana pa do Huna svega ima. I kod Hrvata postoji više teorija o podrijetlu, da potječu od antičkih Ilira, pa od Iranaca, pa od Gota, Normana, ima svega. Ali istina je da znamo toliko da kada se Hrvati pojavljuju u pisanim izvorima, oni već govore slavenski. Konstantin Porfirogenet već piše da se iza Karpata nalazi bijela Hrvatska. I odande su, piše Konstantin, Hrvati došli ovamo na jug. No, kod genetičkih istraživanja problem je u tome što Slaveni, kada se dosele, ovdje zatiču starosjedilačko stanovništvo, ostatke romaniziranog stanovništva i njih asimiliraju. A osim dijalekta, kakva kulturološka razlika postoji između pojedinih skupina? Narodna nošnja je ono što se razlikuje i po čemu se mogu raspoznati. Iako recimo žensku, šokačku i bošnjačku nošnju danas samo etnolozi mogu doista lako razlikovati. Svojedobno je bilo drugačije jer je tada svako selo vodilo računa o tome da ako se vez vuče na desno, onda je ovakav, a ako na lijevo, onakav. Čak je i moja baka pazila na razliku između garinačke, garske i njezine bajske nošnje. Svakako, ali to nije tako jednostavno jer te razlike nisu toliko velike. Pa moj tata je na primjer govorio da kačmarci govore drugačije. To pogotovo. Na to sam posebno obraćala pažnju. U susjednom selu uvijek je govorio garci pivaju, dakle da pjevaju. Bajci nisu pjevali, odnosno njihov naglasak nije bio pjevan. A uz to postoji još jedna zanimljiva razlika. Kod onih iz Gare postoje dvoglasi, diftonzi u tom bunjevačkom dijalektu. U bajskom ih nema. Dakle, takve su razlike ipak postojale. Oni su se i međusobno po tome prepoznavali. Tko su zapravo mađarski Hrvati?
Nijedan narod nije monoličan, niti se sastoji od jednog bloka. Ne postoji takav. Razmislite samo o Mađarima. Paloci, Moćo, Čango, Sekelji, Kumani, Jasi i tako dalje. Dakle, i ovdje kod Hrvata riječ je o više narodnih, odnosno etničkih skupina koje se međusobno razlikuju. Razlikuju se po tome što mađarski dijalekti, izuzev sekeljskog i čangoškog, nisu toliko različiti od mađarskog književnog jezika. No kod Hrvata je situacija mnogo složenija, jer izvorno postoje 3 izrazito različita hrvatska narječja koja razlikujemo prema upitnoj zamjenici za riječ što, kaj, ča i što. Na temelju toga razlikujemo ta 3 narječja. Među njima su razlike vrlo velike. Dok su što i ča nešto bliži jedno drugome, kaj je prilično udaljen. Studirao sam u Zagrebu, ali sam počeo u Novom Sadu. Kad sam prešao u Zagreb, na tržnici nisam znao gdje se nalazim, jer ništa nisam razumio. Barem ne dok su stare kumice pričale međusobno. Oni koji potječu s područja nekadašnje turske okupacije, većinom imaju hrvatske korijene štokavskog narječja. Dakle, bilo da su došli iz Baranje, Bačke, Tolne, iz Šomođa, s malim izuzetkom u Šomođu, uz Dravu, gdje ima kajkavaca, inače su svi štokavci. Prapostojbina štokavskog narječja je dinarski kraj. To obuhvaća obje strane te cjeline, i onaj dio koji je u srednjem vijeku pripadao Hrvatskoj i onaj koji je pripadao Bosni ili Hercegovini. Ono najbitnije jest da većina katolika govori ikavsku varijantu štokavskog narječja. Ovdje je dijalekt važan jer se na temelju njega mogu identificirati različite skupine. Barem djelomično, jer u Mađarskoj nekoga zovu Šokcem, nekoga Bošnjakom. Neki sebe nazivaju Racima, na to ću se još osvrnuti, ali u osnovi svi pripadaju štokavskom narječju, a tu su i Bunjevci. Bunjevci se od prethodno navedenih razlikuju po tome što govore najnoviju, novoštokavsku varijantu s 4 naglaska, pa je bunjevački najbliži hrvatskom književnom jeziku. Dakle, ako je nekome materinski jezik bunjevački, on može s lakoćom savladati hrvatski književni jezik, jer mora naučiti samo to da tamo gdje je dugo i, recimo lipo, u književnom jeziku dolazi lijepo, a gdje je kratko i, recimo misto, u književnom dolazi mjesto. Ovo govorim samo zato što ima onih koji kažu da ne mogu naučiti književni jezik jer ne razumiju to i je. Pa moja baka je završila 4 razreda mađarske osnovne škole, ali je čitala zagrebački katolički časopis Glas koncila bez ikakvih problema. Prvo, ako je čitala naglas, čitala je tako da bi tamo gdje je pisalo lijepo, ona izgovorila lipo, a gdje je pisalo mjesto, rekla bi misto, ali je sam tekst savršeno razumjela. Dakle, s tog stajališta su i Šokci i Bošnjaci u nešto lakšoj situaciji. Postoje takozvani radski Hrvati, ali s tim nazivom treba biti oprezan. Ja radije koristim naziv podunavski Hrvati. A i tu postoje 2 skupine, jer dijalekt u okolici Kaloče, Bačin, Dušnok, nije isti kao onaj na Čepeljskom otoku ili oko Erčina. Dijalekt većine sela na Čepeljskom otoku i oko Erčina zapravo je blizak bunjevačkom. Postoje izvori koji ih spominju kao Bunjevce, ali se vrlo rano za njih proširio naziv Raci, koji su oni prihvatili, no istina je da s Racima nemaju nikakve veze. Što se tiče Dušnoka i Bačina, te Hrvate oko Koloče, znamo da u Slavoniji, ovdje oko Osijeka i Valpova, postoji jedna štokavska, staroštokavska, ekavska skupina koja je najbliža njihovu dijalektu. Samo što oni govore jedan vrlo arhaičan dijalekt, jer su vjerojatno već u 16. stoljeću prvi doseljenici stigli u okolicu Kaloče. Godine 1568. pojavljuje se prva osoba s prezimenom Tot, jer su dotad tamo bili Mađari. Treba dodati da Tot u tom slučaju znači Slavonac, jer se u starom mađarskom jeziku Slavonija nazivala Totorsag. Dakle, onoga tko dolazi iz Slavonije nazivaju Tot.
Od tada ih je sve više i pojavljuju se naša prezimena. O prezimenima treba znati da se na južnoslavenskom području ona formiraju već u 15. stoljeću, nešto ranije nego u Mađarskoj. Osnova je onaj ić, vić, kako se obično kaže, ali nije to jedini oblik. Dakle, pradomovina svakoga od nas je ili Bosna ili Hrvatska. Sve do obale, ali obalni pojas je čakavskog narječja. Preci gradišćanskih Hrvata u zapadnoj Mađarskoj došli su sa šireg područja, ali nešto zapadnijeg od našeg. To je prvenstveno područje današnje Hrvatske, Dalmacija, Lika, Pounje. U Fertoj Homoku i Hidekšegu ima kajkavaca, dakle, došli su i iz sjeverozapadne Hrvatske. Zapravo, gradišćanski Hrvati nisu jedna jedinstvena skupina, tek su se u kulturi polako oblikovali u cjelinu, jer se po dijalektima toliko razlikuju da je tamo nedvojbeno riječ o izbjeglicama. A kad se bježi, to ne ide po principu. Mi govorimo isti dijalekt, pa ide zajedno. Nego kad dolaze Turci i moraju bježati, onda idu. To koje je selo dobilo koji dijalekt ovisilo je o tome ko je bio u većini. Uostalom, tako je bilo i kod nas u Bačkoj. To što su Bajci postali Bunjevci, zahvaljuju tome što je u okolnim selima postojala bunjevačka većina. Jer Baja je bila mješovita. Postojala je tradicija da su Bajci došli iz Tuzle. Pa su je poslije istraživači dijalekata rekli, ne, jer tada ne bi bili bunjevačkog dijalekta. Ali da, došli su i iz Sarajeva, i iz Tuzle, i iz svih gradova. Gradsko stanovništvo se tamo naselilo, samo su, budući da su Bunjevci u Baji bili u većini, preuzeli njihov dijalekt. Vjerojatno su svi koji su se naselili kao Hrvati na području nekadašnjeg Osmanskog carstva prošli ovuda kroz Osijek i odavde išli dalje. U rujnu 1493. godine ovdje se odigrala bitka koju često nazivaju i Hrvatskim Mohačem, bitka kod Udbine ili Krbavska bitka. Tamo su Osmanlije namamili hrvatsku vojsku u zamku i uništili njezin veći dio. Nalazimo se na pretpostavljenom mjestu te bitke. Među Hrvatima se to smatralo nacionalnom katastrofom. Bio je to Hrvatski Mohač. Nakon poraza na Krbavskom polju 1493. godine među ovdašnjim hrvatskim stanovništvom izbila je takva panika da je tada započeo masovni egzodus Hrvata s ovog područja. Stojimo na izvoru rijeke Bune. Ovo je jedan od najizdašnijih krških izvora u Europi, prema nekima i najizdašniji. Čudesan izvor. Sama rijeka Buna nalazi se u istočnoj Hercegovini i mala je lijeva pritoka rijeke Neretve. Nama mađarskim Hrvatima, Bunjevcima, ovo je zanimljivo jer prema predaji ime Bunjevac potječe od rijeke Bune. No to zapravo ne stoji. To je dokazao još srpski jezikoslovac iz 19. stoljeća, Đuro Daničić, objasnivši da prema fonetskim pravilima štokavskog narječja od osnove Buna ne može nastati Bunjevac, već samo Bunavac. Zato to objašnjenje imena nije vjerojatno. Drugo što je još važnije, jest da je ovo najistočniji rub štokavskog narječja, ikavske i novoštokavske varijante. Zapravo je tek mala skupina predaka Bunjevaca mogla živjeti na izvorišnom području Bune, dakle istočno od Neretve.
Većina se nalazi između Dinara i Svilaje, dakle na području današnje Hrvatske. Zatim u jugozapadnoj Bosni na području Livna i Duvna, što je također bilo područje Hrvatskog kraljevstva u srednjem vijeku, prije Mohačke bitke, odnosno u Bosni, Duvno i Livno su od 14. stoljeća u sastavu Bosne. I u Hercegovini, dakle u zapadnoj Hercegovini. To je prava pradomovina Bunjevaca, njihovo matično područje i odande su se raselili s pojavom osmanskih osvajača. Najprije samo iza Zadarske utvrde u području Ravnih Kotara, a zatim iz Dalmatinske Zagore, koja je dio pradomovine, dalje u Liku, Podvelebitsko podgorje i Gorski Kotar. Sve su to seobe iz 15. i 16. stoljeća. A konkretno znamo i kada su stigli u Bačku. 1608. godine. Propad kuće tvoje, već je ono najmilije moje. Kad zapjevam, čuje se do mora, grlo moje ko u gramofona. Kad zapjevam, čuje se do mora. Inače, povijest naših Bunjevaca... Povijest naših Bunjevaca je vrlo burna. Možemo ih donekle pratiti otprilike od 13. stoljeća, a naša je povijest osobito snažno povezana s Osmanlijama, tom velikom silom. Zbog toga je počela prva migracija, kretanje bunjevačkog stanovništva prema zapadu. Kako je turski pritisak jačao, tako je jačalo i iseljavanje. Budući da su Bunjevci na to područje stizali u prilično velikim skupinama, a kapacitet zemlje za uzdržavanje ovdje u planinama nije bio velik, prilično su se raspršili i na ovom području. Naseljavali su se u manjim skupinama. Očuvanje jezika i tradicije povezuje nas toliko da sam, kada su me u Subotici pitali za mišljenje o bunjevačkoj pripadnosti nacionalnom pitanju, rekla da su svi Bunjevci iz Dalmacije, primorsko-lički i bački Bunjevci, sve tri grane istog hrvatskog stabla. Tako da, jednostavno... Početkom 16. stoljeća stanovništvo Senja gotovo je potpuno pobjeglo. Započeo je ogroman val izbjeglica. Za to znaju gradišćanski Hrvati, jer su tada otišli u zapadnu Mađarsku, u gradišće u Burgenlandu. Stanovništvo Senja govorilo je čakavskim narječjem. Grad je bio potpuno ispražnjen i onda su morali odlučiti kamo se prikloniti. S jedne strane je bila najveća opasnost osmanska, ali postojala je i mletačka opasnost, jer su Mlečani htjeli iskoristiti situaciju. A tu su bili i Habsburgovci. Koga sada izabrati? Izvorno stanovništvo odabralo je bijeg. I onda su od 3 zla se odlučili za manje zlo. Što mislite koje? Austrija. Zato što Izbor je bila Austrija, jer su na kraju Hrvati, kao i dio Mađara, odabrali Austriju, Habsburgovce. Ipak je to bila kršćanska zemlja, ipak je mogla značiti neku potporu, zaštitu. Naravno, značila je i izrabljivanje i ugnjetavanje, ali je ipak davala šansu za opstanak, dok one druge dvije nisu. I onda smo na kraju opstali u Habsburškoj monarhiji i eto tako smo zadržali europsku vezu i opet smo u Europi. Ali nažalost nisu svi Bunjevci više u Europi, jer ni bosanski ni srbijanski Bunjevci nisu u Europskoj uniji. Ali mi ovdje u Hrvatskoj, Ličani i mađarski Hrvati, jesmo. I naš bunjevački jezik i naša kultura sastavni su dio hrvatske kulture.
Ovdje se nalazi etnografski materijal primorsko-goranskih bunjevaca. Ovdje je nošnja, na prvi pogled se jako razlikuje od naše bunjevačke nošnje, ali postoje sličnosti, na to ćemo kasnije ukazati. Imamo tu slikicu jednu. Evo, Ovo je ovako. fotografija originalne narodne nošnje. Izložena nošnja je kopija napravljena prema fotografijama. Kada su mladi dolazili u grad, odmah su odbacivali tu svoju originalnu nošnju, jer su je se sramili. Vidjela sam u Bačkoj da svi imaju ogrlice u više redova, dukate. Pitali su me zašto ih mi nemamo. Pun, to je naš ukaz. Mi na kraju predstavljamo naše gene kamene, je li tako? Zato što smo mi bili toliko siromašni da smo najviše mogli napraviti ogrlicu od kamena. Hogy náluk név én is. Hát zato se kamene nektek stavljate. kőből tudtak valamoknak csinálni, Szegények voltak. Da. Bunjevci su se ovdje prvenstveno bavili stočarstvom, uzgojem životinja i poljoprivredom. Postoje male škrinje u kojima se čuvala odjeća, točnije miraz. I kaže, kada djevojke mlade posjetiteljice dođu ovdje u muzej, ispriča im da nije bilo kao danas da napraviš popis, odeš u trgovinu i sve kupiš. Tada si sve morao sam napraviti. Djevojke su se uz pomoć majki ili rodbine pripremale unaprijed kako bi izradile miraz. Sve su morale pripremiti i istkati same. Mnogo ranije staviti u tu malu škrinjicu i tako se udati. I još nešto zanimljivo, na primjer, primorke. Zanimljivo je da primorske djevojke nisu znale tkati, ali ličke jesu, tako da su one uglavnom tkale materijale za odjeću. Zato su te ličke djevojke bile na višoj razini, jer kada je primorkama trebao miraz, išle su k ličankama i molile ih da im tkaju, a one su dotle preuzimale njihov posao okopavanja. Zanimljivo je, tako je, da. Tako da tu smo, evo, je tu prikazana. Evo vidite kakva je bila kuhinja. Ovdje je kuhinja, zapravo je uređena kao bunjevačka kuća. Goranska bunjevačka kuća. Vide se grede, otvoreno je, nije sve daskama zatvoreno, samo onaj dio gdje se hoda okolo. I tu se vješalo meso za dimljenje i ostalo. Tako je to izgledalo iznutra i u originalnoj kući. Ez így látszott belülről is. Još o etnogenezi. Još uvijek ne znamo sa potpunom sigurnošću podrijetlo bunjevaca. Pojavljuju se u izvorima od 13. stoljeća, ali prije toga nisu ovdje. Ovdje je problem imena. Odakle potječe samo ime? Zato ima mnogo objašnjenja. Jedno je rijeka Buna, zatim od pobune, jer su se doista stalno bunili. Nisu bili tip koji sagne uši i rep i pokori se. Drugo objašnjenje je od bunjak, onaj koji govori nerazumljivim jezikom, breblja s brda s dola, govori zbrkano. Postoji i objašnjenje da ime potječe od kamene kolibe, bunjak. Bunje koje su bile kao okrugle, su se prema kupolu imali svod. Bunjevci su imali lavovski udio u širenju štokavštine i tome da je štokavsko narječje na kraju postalo hrvatski književni jezik, s obzirom na to da ih je prilično mnogo među Hrvatima ovdje u Hrvatskoj. Prije su mnogi pitali tko je zapravo Hrvat. Netko je govorio da Kajkavci nisu Hrvati, netko da su samo oni Hrvati. Netko kaže da su samo Čakavci Hrvati, a Štokavci nisu. To je stara rasprava iz 19. stoljeća, ali činjenica je da su Bunjevci pridonijeli tome da štokavsko narječje bude književni jezik. Mi Bunjevci smo tvrdoglavi, svojeglavi ljudi. U našim su genima stijene, zato smo bili tako otporni i tamo u Mađarskoj, u dalekoj Bačkoj. Očuvali smo svoju vjeru, nacionalnu svijest, svoj jezik, pokušali smo se oduprijeti mnogim pritiscima. Bio sam na velikom bunjevačkom susretu na Dužijanci, gdje su se okupili Bunjevci odavde iz Hrvatske, zatim iz Hercegovine, iz Bačke, s obje strane granice, iz Mađarske i Srbije. Organizirali su tako lijep, dostojanstven susret da možemo biti samo ponosni.
Kada bi se u Hrvatskoj svi ovako držali naše tradicije i naše svijesti, opstali bismo i pred cijelim svijetom. És tulajdonképpen az, hogy mi is meglátogattuk az ősapáinknak a egykori lakóhelyét, ez is egy tulajdonképpen hozzájárulás magához a fönnmaradásunkhoz. Veseli se, svaki mu se divi, nek se znade da u njega živi. Nem, karácsony. A karácsonyi kalácsra, a ponott kalácsra. Da, božićni kolač ili božićnjak. Takve smo stvari radili s mojom bakom. Különböző formák a kenyér. Moja majka to više nije formából radila. azulja. Ovdje ima Blagdanski različitih oblika kalupa za kruh, blagdanski kruh. Ovo ovdje je poput oruđa i kuhinje moje prabake, kakve sam viđala još u ranom djetinjstvu. Zar više ne postoje? Nažalost, više ih nema, jer je moderni svijet izbrisao te predmete. Više ih ne koristimo, a zbog nedostatka prostora smo ih bacili. Onda je zapravo dobro što ih muzej čuva. Jako je dobro što barem možemo vidjeti ono što smo u djetinjstvu pobacali u smeće, nažalost. Pont ilyen volt a Upravo ovakva bučkalica za maslac bila je kod moje bake i djeda na Fancagi. Kačmáról a másik. A kod druge rodbine u Kaćmaru bila je ovakva bakrena posuda. U njoj su pekli štrudlu od sira u obliku kruža. csinálták ilyen csigakalács formában a túros rétest, és ez nekem van egy Ja imam víz, jednu takvu okruglu bakrenu posudu koju mi je nagynéném, dala teta, rekavši mi odatta da je nekünk, čuvam hogy jer su je vigyázzak rá, preci mert ez možda még- donijeli još iz azt mondja, ezt még Bosne. lehet, hogy Boszniából hozták az ősök. Čuvajmo Viszik a stare régi stvari. dolgokat. Ovdje u muzeju vidimo materijalne predmete tadašnjeg šokačkog i bunjavačkog života. Radije bih rekao bosanskog. Ovdje je još uvijek teško napraviti razliku, budući da su se naše etničke skupine tek kasnije formirale, već u Mađarskoj. Ovdje su se vjerojatno još izjašnjavali samo kao Bosanci. Vidjela sam ovdje jednu vrlo zanimljivu stvar, plosku čuturu. Moj otac mi je dao istu takvu u djetinjstvu. Kako je to moguće? I drugi su predmeti bili vrlo slični. Na primjer, ako pogledamo onu žensku figuru u narodnoj nošnji, ona je imala dukate, odnosno ogrlicu od zlatnika. Naše djevojke i žene nosile su upravo takve. I prsluk je isti kao onaj iz Mohača i čarape također. Druga stvar koja nas povezuje je prsluk, koji je postojao i ovdje, a nosili su ga i naši šokci, a i naši bunjevci u Mađarskoj. És hát ugye a csarape, a harisnya, az is ugyanolyan, mint amiket a mi bosnyánkaink és sokácunk. Dakle, čak su i u nošnji sačuvali sličnost nakon toliko stoljeća. Táblatából is.
Ja vas od srca pozdravljam. Od srca pozdravljam sve. Dobrodošli Dobrodošli u Kraljevu Sutjesku, u crkvu i samostan Svetog Ivana Krstitelja. Ovdje žive ukupno trojica fratara. Pripadaju Franjevačkoj provinciji Bosni Srebrenici, čije je sjedište u Sarajevu. Kraljeva Sutjeska bila je sjedište srednjovjekovnih bosanskih banova i kraljeva. Banova i kraljeva. Prvi Franjevci pojavili su se u Bosni već krajem 13. stoljeća. Ovdje u središnju Bosnu na Kraljevski i Banski dvor stigli su sredinom 14. stoljeća. Stil ovdašnjeg kraljevskog dvora i crkava održavao je zapadnoeuropsku srednjovjekovnu umjetnost, ali od 1463. godine i osmanske okupacije bosanska povijest krenula je sasvim drugim smjerom, tokom koji traje do danas. Danas u Kraljevo Sutjesci živi 70 obitelji, svega oko 130 ljudi. Župa je prije rata imala 12.000 vjernika. Dana 13. lipnja 1993. narod Kraljeve Sutjeske je izbjegao, a većina se od tada nije vratila. Njemu kao svećeniku posebno je teško proživljavati činjenicu da je ovo bila cvatuća zajednica u kojoj su se rađala djeca, gdje su se održavala krštenja i vjenčanja, a sada izumire. Nehéz ezt megélni, hogy ez egy virágzó közösség volt, ahol gyerekek születtek, ahol kereszteltek, eskedtek, most meg kihalófélben van. De hiszem azt, hogy Isten Ali vjerujem da Bog vodi povijest i da ova povijesna župa i ova crkva neće ostati bez vjernika. Moje krivnje nisu ti skrivene, ti skrivene. Moje krivnje nisu ti skrivene. Ova crkva, vidjet ćete i muzej, je svjedok. U muzeju ćete vidjeti da je i naša povijest dokaz tome. To je povijest stalnog uništavanja, rušenja i ponovnog građanja. Mađarska je bila pod turskom vlašću 150 godina, kao što znamo, ali ovdje su bili prisutni više od 400 godina. Ponovna izgradnja ove crkve, koja se konačno dogodila u novom vijeku, također je dokaz da Franjevci ne odustaju, već uvijek požrtvovno sve obnavljaju. Postoji veza između Kraljeve Sutjeske i Mađarske. Dok je ovdje još trajala turska okupacija, a u Mađarskoj više nije, dio bosanskih Franjevaca, mladih fratara, školovao se u Mađarskoj. Sačuvali su i predmete, iako su i crkva i samostan prošli kroz mnogo toga. Više puta su paljeni i rušeni od srednjeg vijeka do 20. stoljeća, do nastanka ove zgrade, a ipak su uspjeli sačuvati mnogo toga. Najvažnije je da čuvamo kontinuitet. Ovdje djelujemo više od 700 godina i to nam je jako, jako značajno. Svjesno smo odabrali obraćanje Franjevcima, jer je bosanska Franjevačka provincija igrala ključnu ulogu kako u životu naših predaka, tako i danas u životu bosanskih Hrvata. Bosanski Franjevci nisu bili samo učvrstitelji i obnovitelji bosanskog katoličanstva od 14. stoljeća, već i njegovi čuvari, jer je nakon 1463. Bosna pala pod osmansku okupaciju, a oni, Franjevci, su ostali.
Stojimo u muzeju samostana u Fojnici, pored možda najvažnijeg dokumenta bosanskog franjevačkog reda. Ja, Sultan Mehmed, ovime obavještavam cijeli svijet, kako puk, tako i plemiće. Tekst Akdname govori o tome da se Franjevcima dopušta slobodno djelovanje na području carstva. Fra Anđeo Zvizdović bio je taj koji je od sultana Mehmeda II. Dobio Akdnamu, odnosno sultanovu povelju, koja je potvrdila da Franjevci mogu slobodno djelovati na teritoriju carstva. Zahvaljujući tome, iako su u početku 1463. godine mnogi samostani i crkve uništeni, Franjevci su ipak uspjeli ostati, što je bio jamac ostanka i katoličkog stanovništva. Sačuvali smo i hrvatstvo i vjeru. A horvátságot és a hitet is megőriztük. Ali doslovno ovo shvatite. To treba shvatiti gotovo doslovno. Danas je ostala titula u Bosni Srebrnoj za fratra ujak. U cijeloj provinciji, Bosni i Srebrenici, za Franjevce se zadržao naziv ujak. Zašto? Ujak uvijek dođe iz daleka, ovo je mamin brat. Ujak uvijek dolazi iz daleka, jer se recimo starija i mlađa sestra ovdje udala. I ujak dolazi u narodnoj nošnji. I on došao u narodnoj nošnji. I kad bi Turci došli pitali djeci, ko je ovaj? Oni bi rekli ujak. Franjevac je dolazio u narodnoj nošnji, nije bio u habitu, pa kad bi Turci pitali tko vam je to došao, odgovor bi bio, pa ujak. Kad vjernici zovu viče ujače ili ujaci u pluralu. I danas u Bosni kažu ujače ili ujaci u množini. Tako oslovljavaju Franjevce. Franjevci su nakon Mohačke bitke slijedili hrvatske vjernike na mađarska područja pod osmanskom vlašću, jer su osmanske vlasti mnoge preselile u Mađarsku, budući da je bila potrebna radna snaga na mjestu izbjeglog ili pobijenog mađarskog stanovništva. Kasnije su se u Mađarskoj naselili i bošnjački katolički trgovci, koji su također pomagali Franjevce. Tako su nastali prvi franjevački samostani u Mađarskoj. Ne trebamo zamišljati velike samostane, već vjerojatno vrlo jednostavne građevine, koje se nisu razlikovale od građanskih ili seljačkih kuća. Tu su boravili tijekom 16. i 17. stoljeća. Potom, kada je područje Mađarske oslobođeno od Turaka, stigao je novi val izbjeglica iz Bosne s kojima su došli i Franjevci, jer su tamo preostala samo 3 samostana. Turci su ostale uništili krajem 17. stoljeća. To su Kraljeva Sutjeska, Fojnica i Kreševo. Točnije, i njih su Turci spalili, ali su ih oni koji su ostali ili se vratili ponovno izgradili. Središte reda također je prebačeno u Mađarsku, u Budim. Sve do 1757. godine bosanska franjevačka provincija obuhvaćala je središnje dijelove Mađarske, nekadašnje područja pod osmanskom vlašću, Slavoniju, Bosnu i Hercegovinu. Što se tiče njihove uloge u životu Hrvata u Mađarskoj, bez bosanskih Franjevaca mađarski Hrvati ne bi opstali, jer su ovamo stigli kao izbjeglice u strano okruženje. U očuvanju njihova jezika i kulture Franjevci su imali ključnu ulogu, jer nisu održavali samo latinske srednje škole i redovnička učilišta. U Budimu i Osijeku bila su 2 studium generale, odnosno 2 redovnička visoka učilišta na kojima je nastavni jezik bio latinski, ali su oni započeli i osnovnoškolsko obrazovanje među mađarskim Hrvatima, dakle obrazovanje na hrvatskom materinskom jeziku. Nisu objavljivali samo znanstvene rasprave ili teološka djela na latinskom, već i na hrvatskom jeziku. Molitvenike, pjesmarice, katekizme, drugu vjersku literaturu, popularno nabožno štivo, knjige o životima svetaca, sve na hrvatskom jeziku,
a tiskane su u Budimu. To je dospjelo i u hrvatska sela u Mađarskoj. Iako je relativno malo ljudi u selima znalo čitati, to razdoblje trebamo zamisliti tako da je onaj tko je znao čitati, čitao ostalima naglas. Tako se zapravo širila i pisana riječ. Nadalje, ne smijemo zaboraviti da je Budimski samostan igrao važnu ulogu ne samo u životu mađarskih Hrvata, već i u povijesti sveukupne hrvatske kulture, jer je fra Matija Petar Katančić bio taj koji je izradio prvi tiskani cjeloviti prijevod Biblije na hrvatski jezik, koji je tiskan u Budimu 1831. godine. Itt vagyunk a Magyar Nemzeti Múzeum Széchenyi termében. Nalazimo se u dvorani Széchenyi Mađarskog nacionalnog muzeja, jer su rukopis Katančićeva prijevoda i tiskana verzija ovdje izloženi kao blago mjeseca. Katančićev prijevod Svetog pisma prvi je prijevod Biblije na hrvatski jezik koji je ugledao svjetlo dana u tiskanom obliku. Ja vas pozdravljam i želim vam lijepi boravak u Hercegovini. Szeretettel üdvözlöm mindenkit, és kellemes tartózkodást kíván itt Hercegovinában. Evo, ovdje se mi nalazimo... Na području Franjevačke crkve i samostana svetih Petra i Pavla. Kršćanstvo je ovdje stiglo vrlo rano, već u 1. stoljeću, kada se pojavilo i u Rimu. Mi sada stojimo u sklopu jedne rano kršćanske bazilike, njenog crteža, vidite. Ovdje se mogu vidjeti ruševine starokršćanske bazilike, a temelji su joj ucrtani. I preko 10... U Mostarskoj kotlini pronađene su ruševine 10 starokršćanskih crkava. Sada dolaze Hrvati. I onda dolaze Hrvati tijekom velike seobe naroda. Ja, i oni su bili pogani, oni su vjerojatno srušili ovu baziliku. I bili su pogani, priznajmo, vjerojatno su oni te crkve i porušili. Grobovi iza starokršćanske bazilike su starohrvatski grobovi. Su starohrvatski grobovi. Az ókeresztény bazilika mögötti sírok, azok óhorvát sírok. Ja, dakle, Hrvati su onda počeli primati kršćanstvo. Dakle, polako, malo pomalo počeli su prihvaćati kršćanstvo. Sada dolaze Frati. I onda naravno dolaze Franjevci. Frati su došli u onome stoljeću kad je umro Franja, dakle u 13. stoljeću ovamo. Dakle, već u stoljeću, kada je Sveti Franjo umro, već u 13. stoljeću, Franjevci se pojavljuju na hrvatskim područjima. Hoćete doći? Dobro, nemoj ti ni žurit, Marko, ja baš imam jednu grupu bunjevaca ovdje, ali ti samo dođi. I dolaze Turci. Kada Turci dolaze ovamo, Mostar je hrvatski rimokatolički grad. Za nepunih 70 godina oni su sve srušili. U 70 godina sve su porušili, srušili su sve katoličke crkve. Na njihovo mjesto podigli su džamije koje stoje i dan danas. Zatim je došao Drugi svjetski rat, koji je također bio okrutan ovdje u ovom kraju. Došli su komunistički partizani koji su jako mrzili crkvu i vjeru. Ubili su 66 Franjevaca i gotovo 20.000 vjernika samo ovdje, u zapadnoj Hercegovini. Bez obzira što to mi najbolje vjerovali. Unatoč tome, crkva je tijekom komunističkog razdoblja zapravo cvjetala, pa palma raste pod teretom. Unite svi ove što su ljudi. Onda je došao Domovinski rat. I onda je došao Domovinski rat. Mi ga nismo htjeli. Nisu oni htjeli ovaj rat. Da se nismo branili, da nismo imali Hrvatsko vijeće obrane, Hrvatsku zajednicu, nas ne bi bilo. Ali da nije bilo snaga Hrvatskog vijeća obrane, oni ovdje više ne bi živjeli. I ovdje je bilo ružnije nego u Hrvatskoj, ovdje se 3 tukla. Ovdje je bilo gore nego u Hrvatskoj, jer su se ovdje borila trojica odjednom.
Ne smije se dopustiti da vas napadnu dvojica istovremeno. I onda su JNA, Jugoslavenska narodna armija i četnici. Jugoslavenska narodna armija i četnici napali su crkvu s jedne strane s brda Hum, a s druge strane helikopterima, napalm granatama. Bilo je tu 5 fratara koji su pobjegli u podrum. Petorica Franjevaca pobjegla su u podrum. Oni su izašli van, crkva je gorjela. Kada su izašli, vidjeli su da crkva gori. Ona je tako temeljito uništena. Crkva je potpuno izgorjela. Da smo mi i one zidove što su ostali trebali... Dakle, morali su ukloniti čak i temelje i sve iznova graditi, jer je sve bilo spaljeno. Ja sam recimo, kad sam bio mlad pratak, smo mi pravili podučače mlade na širokom brijegu, nama je bilo draže da neko dođe Bača, nego da dođe cijela Hercegovina. Došli smo ovamo da tražimo dokumente o tome zašto su naši preci otišli odavde. Vidimo da je ovdje vrlo malo obradive zemlje. Sve naše crkve su vrlo mlade. Nove postoje tek od 1849. godine. Prethodne su uvijek bile uništavane. Ili od Turaka, ili od partizana. Ja baš hoću pokazati. Ali kakvu vitalnost imate vi svi. Nama to treba, potrebno nam je. Ali vama je bilo još teže sačuvati svoju kulturu i jezik, sačuvati svoju nacionalnost. Ja to tako vidim. Možemo biti Hrvati i bunjevački Hrvati, bilo kakvi. Mi smo Hercegovci, ali prvenstveno smo Hrvati. Nismo mi Hercegovci, mi smo Hrvati pa Hercegovci. Evo to, ono baš uvijek na tome inzistirati. Uvijek mi se jako sviđalo kada su nam Bunjevci dolazili s brašnom. Konkretno znamo kada su Bunjevci stigli u Bačku. Sačuvano je izvješće Alvisea Zorzija, šibenskog guvernera i mletačkog gradskog poglavara iz 1608. godine, koji je pisao mletačkoj sinjoriji, odnosno mletačkoj vladi. U tom izvješću opisuje kako su se katolički morlaci, tako su oni zvali Bunjevce, odnosno općenito Hrvate na ovom području, pobunili protiv osmanske vlasti. To je povezano s Dugim ratom. Zbog toga za kaznu 2000 obiteljskih starješina, što treba pomnožiti sa 5, dakle to znači najmanje 10.000 ljudi, na zahtjev bega Segedinskog Sandžaka, uz pristanak bega Ličkog Sandžaka i Sarajevskog paše, odnosno vezira, prisilno preseljavaju u Bačku. To se u turskoj terminologiji naziva šurgun, što znači prisilno preseljenje. Tamo su preseljeni jer su se u 16. stoljeću, nakon Mohačke bitke, u sjevernu i južnu Bačku naselili Srbi, točnije pravoslavni Vlasi.
Oni su se tijekom dugog rata također pridružili kršćanima, dakle pobunili su se protiv Turaka, te su zbog toga morali bježati. Kapetan Ostrogonske tvrđave naselio je te pravoslavce u okolicu Ostrogona i Komorana. Područje je ostalo prazno, a bila je potrebna radna snaga. Zato su tamošnji Sandžak-begovi iz Alfölda zatražili od svojih kolega iz Ličkog i Kliškog Sandžaka, te od Sarajevskog paše, da pošalju radnu snagu. I tako su prvi Bunjevci dospjeli u Bačku. To objašnjava i zašto se prvo vjerodostojno pojavljivanje imena Bunjevac datira u 1622. godinu. Ono potječe iz pisma misionara Simuna Matkovića, odnosno postoji i sadržajni sažetak tog pisma, tako da zapravo dva dokumenta u Vatikanu spominju ime Bunjevci upravo tako u množini. Naravno, u talijanskoj transkripciji. On za njih traži osnivanje župa. Legenda kaže da su Bunjevce u Bačku doveli Franjevci. Kasnije su Franjevci igrali vrlo važnu ulogu u njihovim životima, ali prvo naseljavanje sigurno se nije dogodilo putem Franjevaca, jer inače ne bi tražili svećenike za njih. Očito je da osmanske vlasti, kada preseljavaju tih 10.000 ljudi ili 2.000 starješina, najmanje brine hoće li oni imati svećenika ili ne. Međutim, kasnije od sredine 17. stoljeća, franjevački misionari ih redovito posjećuju. Tada se događa i spontano doseljavanje, jer se izvještava, na primjer, biskup Mate Brnjić, izvještava Rim kakav je Kanaan ta Bačka. Zemlja u kojoj teku med i mlijeko. Tada su naravno dolazili i sami od sebe. Posljednje doseljavanje dogodilo se opet tijekom Velikog rata. U hrvatskoj terminologiji koristi se naziv Bečki rat, odnosno Velikog oslobodilačkog rata krajem 17. stoljeća. Taj rat nije pokrenut samo za oslobođenje Mađarske, već cijelog Balkana, ali to nije uspjelo. Zbog toga je krenuo bijeg katoličkog stanovništva, te je između ostalog s ovog dalekog južnog područja u Bačku dospjelo, prema izvorima, oko 5.000 Bunjevaca. Može se reći da su od početka 17. stoljeća Bunjevci neprekidno prisutni u toj regiji, i ne samo u toj regiji, jer se dio njih odselio dalje uz Dunav i naselio na području Tököla, Čepelja, Erčina i Erda. U vrijeme tog velikog bijega, Mihajlo Radnić bio je provincijal, dakle poglavar provincije, i on je igrao ulogu u spašavanju, iako mu nisu svi bili zahvalni. Oni koji su ostali u Bosni pomalo su mu zamjerali, jer je pomogao da njihovi vjernici nestanu iz Bosne. Dakle, oni koji su ostali nisu bili sretni zbog toga, ali ljudi su se tada bojali za svoje živote i bježali su. U to vrijeme granica nije postojala. Moralo se bježati upravo zbog kretanja vojski i granice zapravo nije bilo. Dakle, nisu postojali popisi doseljenika. Tek kad su se naselili i stigli tamo, naravno jesu. Počele su se voditi matične knjige. Na primjer, u Subotici je sačuvana matična knjiga od 1687. godine, zahvaljujući Franjevcima. I u Tökölu ima Radnića. Znači li to da i oni potječu odavde? Radnići su nedvojbeno iz Bosne. To dokazuje da se kod hrvatskog stanovništva u Mađarskoj, bilo da govorimo o Bunjevcima, Šokcima ili Bošnjacima, skupina oblikuje prema onima koji su u većini. Ali to ne znači da među njima nema doseljenika od drugdje. Radnići su došli iz središnje Bosne. Gdje se može pronaći prezime Agić? Siguran sam da su Agići bili ovdje. A Šokčević? Prezime Šokčević potječe od naziva Šokac. To dokazuje da su Šokčevići, koji su vrlo rano bili u Baji, dospjeli u bunjevačku sredinu i postali Bunjevci. O čemu nam govore ovdašnje groblja, natpisi na grobovima? Sačuvano je relativno malo starih grobalja. Sačuvani su srednjovjekovni kameni spomenici, stečci, koji govore o starim vremenima, a na njima ima i natpisa. Ali mnoga su groblja uništena, kao što su uništene i mnoge matične knjige. Postoje li prezimena koje se i danas mogu pronaći u Mađarskoj? Sasvim sigurno postoje.
Ima li poznatih imena? Vidović. Vidović, to mi je jako poznato još od djetinjstva, jer je očeva kolegica bila Erzsébet Vidović, mi smo je zvali teta Liza. Vidović Erzsébet, mi teta Lizának, vagy Liza nének hívtuk. Ona je bila majka naše drage prijateljice Mire Horvat. Oni su iz Čavolja. To je stara čavoljska bunjevačka obitelj. I evo, ovdje se susrećemo s tim imenom, s Vidovićima. Ištvane, jesi li ti vidio poznata imena? Da, u drugom dijelu groblja vidjeli smo Grubiće, Grgiće, Bošnjake. Sve su to poznata imena. Ima ih i u Tökölu, i Grgića, i onih s prezimenom Bošnjak, i dirljivo je. A što ostaje? Kamen ipak ostaje. Kő azért megmarad. Došli smo u Osijek tijekom našeg putovanja nazvanog tragovima naših hrvatskih predaka, jer je Osijek bio vrlo važna postaja u seobama naših predaka. Osijek je bio najvažniji prijelaz preko Drave, bio je utvrda i u osmansko doba, a tada je ovdje postojao i veliki most, Sulejmanov most. Očito su i naši preci, kada su dolazili s južnih područja, vjerojatno prošli kroz Osijek. Svakako moramo znati da naši preci nisu bili samo izbjeglice. Naravno, mnogi su ostali ovdje u Slavoniji, dakle nisu svi prešli sjeverno od Drave u Mađarsku. No naravno, jako puno ih je i prešlo, te su zapravo posvuda stizali i naseljavali se po cijelom području po turskom vlašću, u Šomolju, Baranji, Bačkoj, Čongradu, današnjoj Peštanskoj županiji, Fehiru, pa čak i skroz gore do Ostrogonske županije. Svi su oni prošli, ili barem velika većina njih, kroz Osijek. Jöttek és letelepedtek az őseink, és azok mind keresztül mentek, vagy legalábbis nagyon sokan keresztül mentek Eszéken. Jesu li nošnju i način života prenijeli u novu domovinu? Prenijeli su samo djelomice, jer su morali započeti novi način života u potpuno drugačijem okruženju. Ovdje u planinama život je drugačiji nego u Bačkoj ili Baranjskoj ravnici. Odakle su došla nova poljoprivredna znanja? Krajolik je bio drugačiji, klima također. Očito se moralo sijati nešto drugo. Morali su ponovno učiti, ali treba dodati da je dio izvornog mađarskog stanovništva ipak opstao. Znamo na primjer da su Mađari opstali u Srijemu, ali i u Šarközu. Očito su onda učili i od njih. A kasnije su došli njemački doseljenici, pa su učili i od njih. No kasnije su to jako dobro svladali, jer u 19. stoljeću jedan bunjevački ili šokački gazda ni po čemu nije bio lošiji od švapskog ili mađarskog gazde. Što vam znači ovo putovanje? U djetinjstvu nisam govorila jezik. Baka me je nagovarala, naravno, ali tada nisam htjela. Tek sam na fakultetu počela govoriti, a bitno je da je kroz jezik ojačalo i prihvaćanje predaka, spoznaja da im uistinu pripadam. Veliki doživljaj bili su i Franjevci, kako se vjera može živjeti danas na način otvoren modernom svijetu. Bili su vrlo autentični. Razumijem svoje pretke, što su se držali Franjevaca. Ja sam upravo usred jedne krize identiteta, baš zbog toga što mi je većina prijatelja mađarskog podrijetla, pa uglavnom koristim mađarski, a na poslu engleski. Dakle, hrvatski koristim najmanje. Zato mi je ovo bilo važno, da pokušam pronaći što mi sada, blizu 30. znači biti Hrvatica u Mađarskoj. Mama me je nagovorila da dođem, rekavši da barem neću morati ići u školu.
Ali na kraju se ispostavilo da je ovo putovanje više od jednostavnog ne moram u školu. To je puno više od toga. Shvatio sam odakle dolazim. I sada kad budem star, neću morati prevaljivati ovaj isti put, onemoćao, nego ću se jednostavno ovoga sjećati. I što ti je najveći doživljaj? Dosad to što sam vidio rijeku Bunu, izvor je bio tako plav. Imaš li neku obiteljsku tradiciju koju poznaješ? Držimo se božićnih bunjevačkih običaja, ono s medom. Češnjak s medom, jabuka s medom, orasi s medom, to imamo. Rakiju medom preskačemo, ali pijenje vina na kraju ostaje. Hoćeš li nastaviti tu tradiciju? Ako budem imao potomaka, da. Meni su korijeni uvijek bili jako važni. Uvijek mi je veliki doživljaj vidjeti ljude koji sliče mojim sumještanima, mojoj obitelji. To čovjeku uvijek ugrije srce. S onim Franjevcem, kojeg smo jučer sreli, na kraju smo se lijepo napričali. I rekao sam mu da je isti moj djed. Körülbelül 300 éve jöhettünk el. Došli smo u Mađarsku prije otprilike 300 godina, a tek sam sada doznao da se prilikom širenja islama plaćao harač kao porez. To je naziv poreza, od toga dolazi mađarska riječ horačon, grabiti, otimati. Dakle, kad mislimo da netko uzima previše, bilo je onih koji su ostali i prihvatili plaćanje tog poreza, a bilo je i onih poput bošnjačkog plemstva, ali i mnogo običnog puka, koji su otišli jer su zadržali kršćanstvo. Sada znam da moji preci nisu bili kukavice jer su otišli, nego upravo suprotno. Bili su vjerni kršćani i zato su došli u Mađarsku gdje su to mogli očuvati. Igyekszünk azon, hogy Trudimo se da i drugi upoznaju ovu kulturu i folklor, zato je to na našem repertoaru. Bilo je dobro čuti povijesnu pozadinu ovih hrvatskih narodnosti, čiju tradiciju pokušavamo postaviti na scenu. Ulica Stiz Čučio. Ovdje odpočiva u miru Đuro Milković. Poznata tökölska imena, Ferenc Gnjalin. O Gnjalinima sam slušala u djetinjstvu, ja sam Agić. Ovdje počiva jedna Katalin Agić, ali sasvim sigurno je obitelj Agić koja je došla iz Bosne bila jedna. Poslije su se razgranali, ali svi su bili iz Tököla. Našli smo mnogo Agića u Sarajevu. Sigurno su i oni nekada bili rođaci, ali oni su tamo muslimani. Oni koji su otišli, naravno, ostali su kršćani. Zdravo, Čuču. Gledali smo stara imena ovdje na starom groblju. Bili smo na groblju pored Fojnice i tamo smo također našli prezime Bošnjak. A znam da i u Tökölu postoji obitelj Bošnjak. Kakvu vezu imaš s ovim starim grobljem? Moja baka je Bundić. Bundić ti je bila baka? Da. Onda smo joj pronašli i grob.
Kako je zanimljivo da se ovdje na groblje donose cice mace, to je stari običaj. Naravno, to sam ja donio, od njih sam naučio ono što znam na hrvatskom. Evo ovdje je Marija Gergić, 1903. Što se zna o tökelskim precima? Drugima su ta imena tako neobična. Prije nekoliko godina išli su iz Tökela tražiti pretke i u jednom bosanskom selu, Mandino selo, pronašli su tökelska imena poput Dragović, Čeperkalo, Čurčin. Mi smo inače Čurčići. Vjerojatno smo i mi, naši tökelski preci, došli odande. Hvala. Daću i tebi jedan, Laci. Hvala. Gita, dođi. Zdravo. Bog. Svi su tu. O, kako dobro. Hvala vam puno, kako je lijepo što ste svi došli. Drago mi je. Otišli smo u Bosnu, tražili pretke, a onda smo ovdje pronašli jedni druge. Čega se sjećaš s puta u Bosnu? Ja, svega. Što je bilo najbolje? To što smo bili zajedno i što smo još uvijek zajedno. Meni je onaj bunjevački muzej u Senju ostao u sjećanju. I kad nismo mogli prijeći preko mosta. Muzej je bio ogroman doživljaj. Kao da sam gledao alat i namještaj svojih bake i djeda. Meni je bilo upečatljivo to što sam u Arheološkom muzeju u Sarajevu vidio istu kulturu kako je tada bila u Europi. Bilo da odem u takav muzej u Italiji, Njemačkoj ili Engleskoj, vraćali su se isti oblici, što ukazuje na visoku razinu kulture i to koliko su nam duboki korijeni. Kako smo slagali mozaik, čini se da vode jako daleko. Možda baš Franjevačka crkva u Mostaru, tamošnji fratar i njegov optimizam. Tako sam sretna što sam pronašla vas, mađarske Hrvate, i opet se osjećam kao da nekamo pripadam. Tek nedavno se doznalo da u obitelji s majčine strane ima hrvatskog podrijetla. Jako se veselim našem sljedećem putovanju, tragovima gradišćanskih Hrvata. Ono što me potaknulo na razmišljanje bila je Dinkova priča o Visokom. Kako tamo ima muslimana dedića, pravoslavnih dedića i katoličkih dedića. Ispada da su pod turskom vlašću ljudi išli tamo mijenjati ime. Hajde idemo u Visoko mijenjati ime. Jer tada nisu morali plaćati određene poreze ako bi prešli na islam. Ja mislim da naša obitelj nisu ti muslimanski dedići, nego katolički, jer smo stoljećima katolici, ali ta mi se priča jako urezala u pamćenje. I bilo je onih skupina koje se nisu pokorile muslimanima, nego su radije otišle. Marija, divica, sinka